1-2-1-2, dobar dan, dobrodošli u emisiju Nakit TV. Dobar dan, dragi gledatelji. Dobro mi došli u emisiju Nakit TV. Evo, danas ćete imati priliku kupiti odlične proizvode, pa da ja ne duljim, odmah idemo na naš prvi proizvod koji je itekako spreman. Uskoro ćete vidjeti što možete kupiti kod nas i po kojim cijenama. Uživajte prije svega u krasnom nakitu i naravno u onome što će uskoro moći biti vaše. Pogledajte krasan prsten, riječ je o 18-karatnoj žutoj pozlati. Riječ je o prstenu koji vi danas možete naručiti. Ako gledate po prvi puta ovakvu emisiju, onda vrlo dobro znate da, osim što ćete uživati u krasnom proizvodu, možete i kupiti jedan ovakav. Vrijeme je da je u Hrvatskoj osvane ovakva emisija tipa gdje možete na pametan način kupovati i ne trošiti svoj novac uzalud. Dragi moji, odmah krenite sa rezervacijom svog nakita, ovog točnije prstena kojeg imam. Uskoro ćete vidjeti sve ostale informacije na malim ekranima, ono što vam je jako, jako važno, a prstena je 239,99 kuna. Ono što trebate pripaziti je da smo limitirani ponudom i da imamo samo 38 ovakvih prstena sa prekrasnim kubičnim kristalom. Riječ je o 18-karatnoj žutoj pozlati i ovaj prsten može biti vaš. Zato nas nazovite sada na broj telefona i rezervirajte svoj prsten pod kodom 7769. I jeste mi spremni za naše sniženje? Vrijeme je da pogledamo što ćemo za vas napraviti. Evo ga, nevjerojatno. Dakle, cijena 4,28 kuna za ovaj prsten koji itekako jeste vrlo povoljan. Prava sitnica samo za vas. Evo, uzmite ovaj prsten, naručite ga i on će stići direktno na vašu kućnu adresu. Ono što je vrlo važno je napomenuti da ne plaćate proizvod sada. Ne trebaju vam kreditne kartice i nekakve slične stvari. Dakle, prilikom dostave plaćate ovaj prsten. Dakle, kada on stigne na vašu kućnu adresu. Pogledajte i sami kako na brzo ide ova rasprodaja, nevjerojatno. Ovaj elegantni, prekrasan prsten sa kubičnim cirkonom može biti vaš i od 64,28 kuna. Još jako, jako malo imamo ovih prstena, rasprodaja ide, evo, velikom brzinom. Naši kolege itekako imaju puno posla danas. Nemojte čekati, naravno, ako vam se ovaj prsten sviđa i po vašem je ukusu, odmah sada naručite na 01 30 00 200. Ne plaćate ništa više nego uobičajenu cijenu poziva.
Ako vam se ovaj nakit ne sviđa kada dođe na vašu kućnu adresu, mi vam vraćamo novac i imate 30 dana za to. Ovo su posljednji komadi, posljednji koji su nam preostali, a točno ih je 8. Zovite jer za ovu nevjerojatnu cijenu od samo 64 kuna i 28 lipa ovaj prekrasan prsten 18-karatne žute pozlate itekako može biti vaš. Nema čekanja, danas se nikako ne isplati čekati, već trebate biti jer mi za vas biramo samo najkvalitetniji nakit, najljepšega dizajna, najkvalitetnijeg kamena i svega naj, upravo zato i postoji emisija Nakit TV, kao što sam rekla, konačno u Hrvatskoj. Tako da, dragi moji, evo imate sada priliku kupovati kvalitetno, povoljno, ali isto tako pripazite na našu ponudu jer imamo još samo 4 ovakvog prstena. A ako vam se sviđa i već ste se odavno odlučili da je to, e onda je pravi trenutak da sada uzmete vaše telefone u ruke i birate broj telefona koji se nalazi na vašem ekranu. To je jedini put do ovog prstena ako želite da on bude vaš. Cijena je uistinu prava sitnica. Složili biste se sa mnom, 64 kune i 28 lipa. Gdje možemo po ovoj cijeni vidjeti ovakav krasan i jednostavan prsten? Jednostavnost je uvijek najbolji izbor. Sa ovim prstenom sigurno, drage moje dame, nećete pogriješiti, zato ne jer je on upravo sada s nama. I vi ste sada s nama, zato zgrabite svoju priliku jer još jedan jedini prsten nam je preostao. 64 kune i 28 lipa, ovaj prsten se krije pod kodom 7769. I to je jedino što vi trebate znati kada pozivate ovaj telefonski broj. I naravno naši kolege će vas pitati vaše ime, prezime i gdje ide ovaj prsten. To je to, nevjerojatno, evo ovaj prsten smo prodali. Rekla sam vam da će ova prodaja teći jako brzo. A pogledajte sada promociju divnu o kojoj ćemo pričati nešto malo kasnije. Ajne, prekrasan prsten, također naušnice i divan lančić, no o tome ćemo nešto malo. Pogledajte naš sljedeći proizvod koji sam također pripremila za vas. Spremni? Ajmo pogledati o čemu se točno radi. Nevjerojatna ponuda. Pogledajte ovaj divan veličanstveni proizvod. Jako lijepoga dizajna. Točnije imamo srce, privjesak u obliku srca. Imamo također i kristal, a uskoro ćemo saznati o kojem se kristalu radi. Dame moje, odmah sada krenite sa rezervacijom. Nemojte čekati jer i ovako ćete platiti našu posljednju cijenu koju ćemo naravno prilagoditi. A kome nego vama. Sada naručite svoj proizvod na 01300002000. Naši kolege naravno čekaju na vaš poziv, a vi pogledajte informacije. Informacije su točne, a to znači da ovaj privjesak inače košta u slobodnoj prodaji 333 kune i 33 lipe. Sigurno se pitate zašto mi nudimo nižu cijenu. E pa, dragi moji, zato što ovaj proizvod nabavljamo direktno od proizvođača. Tako da nemate nikakve paušale i slične stvari za platiti, plaćate upravo ovo što vidite. A to je prekrasan kristal, točnije Swarovski kristal. Dame moje, požurite sa svojom rezervacijom sada, jer uskoro ćemo saznati o kojoj se cijeni točno radi i po kojoj cijeni ćete vi nositi lančić, privjesak srca sa Swarovskim kristalom. Pa učinimo mi tu cijenu prihvatljivom jer smo zato tu, nevjerojatno. Pogledajte, ovo nije finalna cijena, idemo još niže. I finalna cijena, nevjerojatno, za kristal Swarovski 82 kune 99 lipa. Da, moje drage dame, dobro vidite, odmah sada krenite sa rezervacijom jer ovaj privjesak neće još dugo biti ovdje u mojoj ruci. Uskoro će otići i direktno tamo gdje mu je i mjesto, a to je na vašu kućnu adresu. I ponavljam, tek prilikom plaćate, ništa prije, nema rizika. Vraćamo vam novac ukoliko niste zadovoljni proizvodom. Upamtite i pripazite dobro jer imate još samo
13 ovakvih privjesaka na stanju i to vam je to. Upamtite naravno kod 7170, to je kod pod kojim privjesak sa svarovskim kristalima. Sjajan, blještav, poseban, drugačiji, decentan, jednostavan, vrlo lijep, vrlo ugodan za nošenje i jako, jako lijepo će se uklopiti uz bilo koju vašu odjevnu kombinaciju. Zato, drage moje dame, na broj telefona koji ću ponoviti još jedan puta, zovite sada i rezervirajte nakit po svom ukusu. 000200 i kada vam se javi naš kolega iz korisničke službe, birajte, odnosno kažite kod 7170, nama je to dovoljno, ali isto tako imamo dovoljno na stanju, sada točnije već puno manje nego na početku emisije, 8 ovakvih privjesaka. Udovoljite sami sebi, zadovoljstvo ima, budite posebne sa jednim ovakvim divnim svarovskim kristalom, jer još samo 7 prilika i 7 dama će nositi nešto ovakvoga tipa. 82 kune, 99 lipa. Požurite se jer nećete još dugo vidjeti ovu ljepotu. Požurite se jer još samo malo, malo ovakvog proizvoda imamo. Evo, pogledajte, dragi moji, još 3 komada. 3 ovakva privjeska. Idemo tako brzo. I mislim da nemam što više za reći osim 7170 na broj 01300200. Sve jasno, pričamo o svarovskim kristalima, odnosno jednom, a ovakav privjesak sigurno nigdje nećete platiti po cijeni od 82 kune i 99 lipa, nema šanse, i sami to znate, i sami znate koliko inače jest vrijednost ovakvog kristala, ali samo danas u emisiji Nakit TV vi plaćate ovu posebnu cijenu, akcijsku cijenu od 82 kune i 99 lipa. Još samo 2 privjeska, dame moje. Ako ste se odlučile ili još uvijek niste, stignete, jer bez obzira na mali vremeni, još uvijek stignete naručiti, još uvijek ovaj divan maleni privjesak u obliku srca može biti vaš. Još jedan, dragi moji, jedan posljednji komad. Kada će se rasprodati? Uskoro, sigurna sam, jer nećete sigurno čekati, jer znate i sami da se to ne isplati. Zovite nas sada i priuštite sebi jedan ovakav lijep privjesak. To je to, uskoro će nestati ovaj posljednji proizvod, zato nemojte čekati tu posljednju zadnju šansu, jer nećete onda stići na vrijeme rezervirati svoj privjesak. Evo ga, prodali smo apsolutno sve, a idemo na naš sljedeći proizvod. Do tada vi naravno uživajte u našoj promociji. A ja ću za vas naravno pripremiti sljedeći proizvod. Pogledajte sada što imam tako posebno za vas i drugačije. Ajmo pogledati točno. Kakav proizvod ćete sada imati prilike vidjeti, svega uživati u ljepoti ovoga što sam za vas pripremila. Jeste spremni? Jeste uistinu spremni? Ako jeste, uskoro možete naručiti i ovaj proizvod koji imam u svojoj ruci. Radi se o proizvodu koji se sastoji od para naušnica i krasnoga, krasnoga privjeska. Pogledajte, dame moje, što sada imamo u ponudi. Također, predlažem da krenete sa svojom rezervacijom ako vam se sviđa ovaj privjesak, ako vam se sviđaju ove naušnice i ako baš ovo, ovaj veličanstveni nakit želite imati za sebe. Pogledajte ovu krasnu, krasnu ogrlicu, odnosno lančica privjeskom i divan, prekrasan par naušnica. Još malo uživajte. Vam se pojaviti naše kompletne informacije vezane uz ovaj proizvod kako bismo ipak malo bolje ponešto znali o njemu. A to nama je vrlo vrijedno i vrlo korisno. Znaćemo kolika je inače cijena za ovaj proizvod, a vi ćete tada imati priliku naravno i naručiti.
Ne tada, već sada vi možete krenuti sa narudžbama, jer ponavljam, imate onu posljednju cijenu ovog proizvoda. I evo nama sve bitne informacije. Pogledajte kolika je cijena. 599 kuna i 99 lipa. 21 par nam je ostao. Par naušnica i privjeska. Limitirani smo itekako količinom ovoga nakita. Zato dame moje, odmah sada zovite. Kod za ovu ljepotu je 85. Uživate u gledanju ovog divnog nakita. Drugi naručuju. Rezervirajte za sebe. Samo za... Nemojte da netko drugi propusti ovu priliku. A sada, dame moje, po ovoj nevjerojatnoj cijeni od 128 kuna i 49 lipa možete sebi itekako priuštiti ovaj divni nakit. Točnije riječ o 18-karatnoj bijelom pozlatom. Naravno, riječ je o kubičnim kristalima, cirkonima, kako god želite. Privjesak plus nauč. Jer imamo uzgojene bisere, vrlo posebne, moćne, jako elegantne i u svakoj prilici možete uljepšati svoj izgled, uljepšati svoju odjevnu kombinaciju, jer sa ovakvim detaljima, sa ovim sićušnim kristalima i divnim biserima koje ovdje imamo, ne možete pogriješiti nikada. Birajte pametno svoj nakit, plaćajte pametno. Cijena je samo 128 kuna 49 lipa. Trebate biti ovdje jer još samo 8 imamo para naušnica i 8 ovakvih privjesaka. 8514 je kod koji vi trebate reći kada nas nazovete. Zato se požurite jer vidite i sami da smo jako brzo rasprodali sve ovo. Vidjeti, a sada veličanstvene naušnice posebnoga dizajna, riječ je o visećem nakitu, kako naušnicama, isto tako i ovom lančiću. Još samo 6 malenih prilika, 6, odnosno i manje od toga, dame moje, da sebi priuštite jedan ovakav elegantni nakit koji možete nositi za nekakve posebne prigode. 5 još imamo na stanju. Ovo biti naušnice i čiji će ovo biti privjesak. Uskoro će naši kolege saznati jer na vašu kućnu adresu vam stiže na vaš kućni prag ovaj divan proizvod koji tek tada plaćate na licu mjesta. Ništa prije, nemate rizika, nema straha, nema razmišljanja ako vam se ovo sviđa. A upamtite, vraćamo vam novac ako niste zadovoljni proizvodom. To je jako bitno, ne morate ići nigdje. Možete u svom naslonjaču pomno birati sa proizvod koji imamo za vas, odlučiti se za proizvod koji je po vašem ukusu, koji ćete naravno vi nositi, ali itekako se trebate požuriti jer još posljednjan komplet nam je ostao i to je to. Još posljednji par naušnica i ovog privjeska imamo i dame moje drage, idemo dalje na naš sljedeći proizvod. 128 kuna i 49 lipa za ovu ljepotu. Ko će naručiti ovaj divan nakit, ovu perfektnu eleganciju? Upotpunite svoj stil, dajte sebi oduška, drage moje dame, ma čemu samo gledanje. Imamo još jedan jedini komplet, vrlo brzo smo rasprodali i sve ćemo rasprodati i ovaj posljednji. 8514 za posljednji komad, ali mi moramo ići dalje. Ja čestitam svima, upamtite svoj kod. Sada ćete imati prilike vidjeti našu divnu promociju još jedan put izbliza. O njoj ćemo nešto malo kasnije i za sve one koji čekaju da ona dođe na red, budite još malo strpljivi. Imam još jako puno proizvoda. A pogledajte sada sljedeći proizvod koji sam pripremila samo za vas. Dragi moji, imamo nekako... Ali kroz nekoliko sekundi to će se itekako promijeniti. Imamo malih poteškoća sa našim call centrom. Nema brige, naravno svi ćete doći na red. Budite malo samo, molim vas, strpljivi jer evo upravo zbog tih malih tehničkih problema imamo izuzetne cijene samo za vas. Pa pogledajte, uživajte u ljepoti ove krasne narukvice. Sviđa vam se? E, pa da vam malo kažem točno o kakvom. Točnije,
Na svojoj ruci imam narukvicu koja je 18-karatne roza pozlate. Ovdje pričamo o posebnom jednom privjesku koji je nešto malo drugačiji i ne viđamo baš svakodnevno ovakve narukvice u prodaji ili na nečoj ruci, jel tako? E pa sada, ova narukvica može biti vaša, birajte za sebe jedinstveni proizvod, birajte za sebe ono što nećete baš naći na svačoj ruci. I sada, dame moje, možete krenuti sa svojom rezervacijom na broj telefona 01300002000. Priuštite sebi ovakvu narukvicu ako vam se naravno sviđa. A ako vam se ne sviđa, budite onda strpljivi jer ćete imati prilike vidjeti naš novi, sljedeći, drugačiji proizvod. Kako ga izgleda? E sad, ne mogu vam baš sve otkriti, ali ono što vam mogu reći je da imam mnoštvo kvalitetnog nakita. Mnoštvo ovakve ljepote koju sada gledate, vrlo mali sićušni kristali se nalaze ovdje. Poseban oblik, pogledajte ovo blještavilo, pogledajte kako je lijepa ova narukvica. Ne samo da je lijepa, već danas može biti vaša. Uskoro ćemo saznati točne informacije i uskoro ćemo saznati cijenu koju smo prilagodili vama. Krenite sa rezervacijom, pogledajmo što možemo učiniti po pitanju cijene. A cijena samo za naše vjerne gledatelje 199 kuna i 99 lipa, ali to nije finalna cijena. Pogledajmo koja će biti finalna. Finalno, samo 116 kuna i 31 lipa. Dame moje, idemo, krenite na svoj posao, odnosno na posao narudžbe, jer je to itekako kvalitetna opcija koju možete odabrati za sebe. 116 kuna, 31 lipa i ova narukvica može biti vaša. Kod ove narukvice je 6131. Upišite si na papir. Broj telefona koji trebate pozvati je 01300002000. I imamo još samo 13 ovakvih narukvica, 13 ovako divnih svarovskih kristala, da, dame moje, dobro ste čule, za samo 116 kuna i 31 lipu ova narukvica sa mnoštvo kristala i to svarovskih može biti vaša. 18-karatna roza pozlata, svarovski kristali, posuda. Ljepota ove narukvice se ne viđa svakodnevno. Pogledajte kako izgleda. Čak i na ovom kopčanju ovdje, pogledajte. Čak i ovdje na ovom kopčanju imate puno divnih kristala. Ostavljam vas još malo da uživate u ovoj narukvici, a onda idemo na naš drugi proizvod. Još 9 narukvica nam je preostalo, posljednjih 9. Evo, baš mi se sviđa da vam se sviđa ova narukvica, izuzetno mi je drago. Veliko zadovoljstvo imam da vam uopće prikažemo nešto ovakvoga tipa. Pa dame moje, ako volite svarovske kristale i želite da budu na vašoj ruci, uljepšaju vaš izgled u potpunosti, e onda je vrijeme da budete među naših 6 posljednjih dama koje će imati priliku naručiti jedan ovakav elegantni proizvod samo za sebe. Ma, ili da kupite nekome, kako god bilo, pogriješiti nećete. Zato idemo velikom brzinom, kao i naša vrhunska rasprodaja. Divan, kvalitetan shopping, samo vi, damo, ćete biti posljednja koju ćete imati priliku za sebe uzeti upravo ovu divnu narukvicu. Ona ide direktno na vašu adresu i tek onda kada ju zaprimite plaćate, ništa prije, nikakve kartice, ništa slično, samo gotovina, i to kada vam dostava dođe na kućna vrata. Ne čekajte, brzi budite, još posljednja narukvica ovdje preostala i mi idemo dalje. Jeste zapisali svoj kod? Jeste li? Kod, još jedan put da ga ponovimo, jeste 6131.
mi pričamo i to njih preko 300. Znamo i sami da je to vrlo skupo, ali danas vi nećete platiti 642 kune, već 116. I ja čestitam svima. Mi moramo ići dalje. Ova narukvica je rasprodana. A pogledajte naravno na... Uživajte u njoj dok ja za vas pripremam...